osporavanja ulaska transparenta, svi navijači Hajduka su ostali s vanjske strane, nisu htjeli ući u prostor stadiona. Bili su mirni i u jednom trenutku nakon početka utakmice izrazili su sami želju da bi se uputili u pravcu Splita. Formirali smo kolonu, u koloni je bilo oko 260 različitih tipova vozila koje smo prepratili sa oko 100 djelatnika interventne policije. Na samom naplati Lučko bio je još jedan vod interventne policije, konkretno na postaji Desinec, 8 interventnih djelatnika i 8 djelatnika zasebnih postrojbi iz policijske uprave. I naglašavam da cijela trasa do Splita je zapravo bila osigurana sa snagama koje su dale policijske uprave koje imaju nadležnost nad dijelom trase, pa sve tako do Splita. Znači, ništa nije davalo povoda da će se nešto ovako dogoditi, međutim, kada je kolona došla nasuprot postaje Desinac, u jednom trenutku staju, zablokirali su sva tri kolna traka i u potpunosti zaustavili odvijanje prometa na autocesti A1 i naglo istrčavši, krenuši u napad na policijske službenike koji su bili uključeni u osiguranju na benzinskoj postaji Desinac. Kao što ste mogli vidjeti iz snimaka, znači kolege su bile brojčano nadjačane, deseterostruko. Znači ukupno je bilo 16 naših kolega tamo, a vidjeli ste po snimkama, počinitelja je bilo i nekoliko stotina. Napad koji se dogodio izvršen je na prilično agresivan način uz uporabu različitih njima pogodnih predmeta za napad, kao što su boce, kao što su kamenje, palice, mogli ste vidjeti lance, stolove i sve ono što su našli na prostoru benzinske, aparate za gašenje požara i slično. I policijski službenici su u prvom redu izdali upozorenja i zapovjedi da se prestane s takvim ponašanjem. To nije dalo nikakvog rezultata, upotrijebili su sredstva prisile, znači tjelesnu snagu i palice tonke, međutim i to nije dalo rezultata i u jednom trenutku su ispucali nekoliko hitaca u cilju dozivanja pomoći i u cilju davanja upozorenja da se prestane sa napadom. Takav postupak dao je konkretan rezultat da su navijači u jednom trenutku stali i povukli se, što je dalo prostora i vremena da se snage koje su pritrčavale, morali su pješice jer su bili odsječeni dužinom kolone jer nisu mogli prići vozilima, su uspjeli doći i onda raditi na uspostavljenju javnog reda i mira. Veliki broj navijača je uključen u sve ove napade i radnje koje su sinoć događale. S druge strane, i veći broj policijskih službenika je postupao na različite načine. Policija u ovom trenutku intenzivno radi u obradi i razrješavanju svih tih postupanja, s jedne strane počinitelja kaznenih i prekršajnih djela, s druge strane svih postupanja policije kako bi se donijele ocjene opravdanosti uporabe sredstava prisile. I tu vas molimo za razumijevanje, veliki broj aktivnosti koji se tu rade i potrebno je vrijeme da bi došli do pravovaljanih istinitih informacija, o čemu ćemo vas onda naknadno izvijestiti. Radilo se u prostoru benzinske postaje. Znate i sami što znači otvoreni plamen na benzinskoj postaji. Znači postupanjem policije, direktno jučer policija radila na zaštiti osobnog života, života kolega, ali i svih tih napadača, jer možete zamisliti da je došlo do zapaljenja i ne da Bog eksplozije na benzinskoj postaji, o kakvim razmjerima bi danas govorili. I ja vas molim da stavite to u prvi plan, jer je to nešto što možda, ako se dovoljno ne naglasi, ne bude prepoznato kao prava potencijalna opasnost koja se sinoć dogodila. Zaključno bih htio naglasiti u ovom uvodnom dijelu da ako nekom nije jasno što se dogodilo, znači hrvatska policija je bila u službi hrvatskih građana, to je bila do sada i bit će i u naredno vrijeme.